too much, you're too much. Pa nisam ja slučajno skočio ovamo da bih vas grohotom nasmijao. Ne! I moja majka kada me vidjela kako se izvaljen kidam u kolirci od smijeha pomislila... Neki seljak s takvim licem. Seljačino, hej, ostavi tu zemlju, okani se motike, postani glumac i ne zajebavaj.